Nisam planirao snimati ovaj video u 11.5, ali jako je važno hakiranje nalog foundera od Uniswapa. Velika, velika vijest od Jeknule je. u posljednjih deset minuta. Njegov nalog je preuzet od ko zna koje strane i počeli su spamati jednu veliku zajednicu. Pitanje je koliko ljudi će nasjesti na ovu prevaru i želim vam odmah ovo pokazati čisto da se ne brinete. To je hayden.eth, ovo ovaj je njegov verificirani nalog. Ne znamo kako su hakeri preuzeli njegove društvene mreže, kako su došli do njegovoga Twitter naloga, on je ovdje, ne on, nego oni koji su preuzeli, evo prije 30 minuta išla je ova ovdje objava sa linkom koji je podijeljen, jednostavno kliknete na ovo i dalje ide vaša lova i vaše kriptovalute, la pa vjerojatno će on to dijeliti konstantno, objave, evo ova ima 18.000 pregleda, 14.000, Tri, ima, ima, imaju pregleda, stvarno, vjerojatno će biti dosta žrtava, vjerojatno će biti mnogih koji će ostati bez svih svojih kriptovaluta, koji će nasjesti, koji će kliknuti, tako da najvažnije ako koristite Uniswap i ova vijest dođe do vas, ono što mi je važno da vam prenesem ovako u kasnu uru je, ljudi, apsolutno, nema nikakve panike.